2-0. Uf. Pretjerale. Bila šakom, tak se zaderala. To je bitno ono pojem kao, lupila sam ga, daj mi bog. Zavadi. To funkcionira. Da. Što se jači zadereš, jači. To su, zavisi kojeg šuca. Pa isto tamo gdje nemaju uopće oklopu i senzor, gdje šuci daju. To je borba trenera, ne? Da. Ako trener to, to onda će joj istiskat to. Pa. Vidjet ću se tako, vidjet ću.